Kena Šašć, mještanin. Dugo nisam mogao da zaspijem. I u neka doba osjetio sam. Čuo sam veliku buku. Izašao sam tu na balkon i vidio sam auta, tukuda u procesu, ogromno kamenje. Ovo ovdje bilo je vidljivo. Ispisao sam ističe, uzeo sam malu bebu, mamu i shvatili smo se ovamo kod komšije na malo sigurnije mjesto. Ali mi nismo bili svjesni da se zapravo brdo iznad naših kuća obrušilo. Smatram da je dobro što nismo bili svjesni, jer samo bi dodatno se panika povećala. Na nesreću to se dešavalo između 2 sata ujutro i 6 sati. Onda kada smo ustali, vidjeli smo da su kuće od komšija stavljene sa zemljom. Tu. Jedna osoba je poginula, jel? Radi se o supruzi mog rođaka. Bila je u drugom sadu. I to je nešto što je nenadoknadivo. A ovo ostalo, sve se da popraviti. Ljudi su istraumirani i mnogi od njih ne žele više ovdje živjeti. Potrebna je svaka pomoć, a naročito na psihološka. Jer do sad djece je istraumirano. Žena, stariji. Vidjet ćemo šta će se rešavati. Bez obzira što su teška vremena, što je ovo na neki način tragedija, moramo biti svjesni i istrajati u tome da naš kanton konačno treba da usvoji zakon o šumama, gdje će jednostavno svaka ilegalna sjeća šume predstavljati krivično djelo i mjesto da će se ide u zatvor. Sa ove strane, na svim ovim mjestima gdje se je podučavalo, ja znam da se šuma već odavno sjeća. Tako da i neko ko je odobrio kamenolom iznad Donje Jablanice da treba da se nađe na sudu sama i da odgovara za sve one živote i onaj masakr u selu pored.